S velikom neizvjesnošću i dozom straha sezonu iščekuju vlasnici obiteljskog smještaja. Rezervacija gotovo i nema, iako se gosti raspituju za uvjete pod kojima mogu rezervirati, ali i otkazati svoj smještaj. Iznajmljivačima su prihodi prepolovljeni, pritišću ih krediti, pa je zajednica obiteljskog turizma resornom ministarstvu uputila prijedloge mjera za olakšanje poslovanja. Da je normalne sezone i knjige rezervacija bile bi već pune. Za sada mogu reći da imamo vrlo malo rezervacija, ali ima puno upita. Ti upiti su vezani za uvjete otkazivanja, za mogućnost plaćanja po samom dolasku gosta, a ne ovo plaćanje unaprijed kako je do sada bilo uobičajeno. Nas kontaktiraju dosta naši stalni gosti i dosta nas zovu domaći gosti, a u biti to su gosti na koje mi računamo ove sezone. Većina je imala velika očekivanja od ove sezone, međutim kako je godina počela izgleda da ćemo imati sličan scenarij, malo bolji, ali ono što se očekuje da ćemo uglavnom imati last minute rezervacije. Rezervacija ima i sada, međutim gosti uglavnom propitkuju. Zanimaju ih pravila otkazivanja i svi bi rado ugovarali neke fleksibilne uvjete. Normalno u ovo doba godine bi mi već imali dobar dio sezone, one špice sezone, je li rezerviran, akontacije uplaćene, ove godine praktički ništa, čeka se. Ljude je sad već strah, nas male iznajmljivače, kako ćemo moći platiti svoje obveze državi ako ne bude prihoda. Stoga je zajednica obiteljskog turizma pri HGK resornom ministarstvu uputila prijedloge mjera za olakšanje poslovanja, od oslobođenja plaćanja prve rate godišnjeg paušalnog poreza na dohodak i turističke pristojbe i članarine do povoljnijeg kreditiranja. Mi, nažalost, ne spadamo među tvrtke i obrte koji su obuhvaćeni vladinim mjerama za pomoć u ovoj krizi, tako da smo prepušteni sami sebi da se dogovaramo vezano za naše kreditne obveze. Banke su tu neumoljive, one traže da mi vraćamo svoj dug kako smo se dogovorili, a mi prihoda nemamo. A mnogi su uložili u svoje objekte kako bi podigli kvalitetu, jer pokazalo se kvalitetni smještaj bilježio je manji pad prometa u odnosu na ostale. Stoga vlasnici obiteljskog smještaja traže subvenciju kamatnih stopa ili davanje jamstva putem HBOR-a, jer povučene su povoljne linije turističkih kredita. No uz ulaganje želi se poraditi i na vidljivosti i prepoznatljivosti brenda obiteljskog smještaja. Prošla sezona iznajmljivačima pokazala, otvorila mnoga pitanja. Gdje je nestao vlastiti brend? Zašto iznajmljivači ne ulažu u svoju vidljivost, nego se kriju iza neke šifre, na primjer, u nekoj agenciji? Čak i brojke pokazuju da u prošloj godini kvalitetni smještajni objekti nisu imali toliki pad, što pokazuje da se unatoč pandemiji isplati ulagati u kvalitetu smještajnog objekta. Čeka obiteljski turizam još jedna neizvjesna sezona, u koju ipak žele ući s optimizmom i na najbolji način promovirati svoju destinaciju. Nakon godinu dana COVID pandemije su svi željni putovanja. Eto, tako da vjerujemo i da će ovo cijepljenje, kako u našoj državi, tako i u stranim državama, potaknuti ljude da promišljaju o svojim godišnjim putovanjima, da planiraju svoj godišnji odmor i da na kraju izaberu Hrvatsku, odnosno Šibenik, kao jednu sigurnu destinaciju. Pa se u turističkom sektoru nadaju da projekt Safe Stay in Croatia, osim same oznake, podrazumijeva daljnju, još bolju i konkretniju pomoć turizmu.